Hvala mi se Marija svima. Evo, prije nego zazovemo Božji blagoslov, ja ću isto sa svoje strane uputiti čestitke nogometnom klubu Široki Brijeg i reći da evo, dosta pratim nogomet, posebno ove godine kad sam tu na župi, a i prije, ali najzanimljivija stvar što sam iz Mostara, došao sam blagosloviti ovdje NK Široki Brijeg. Sada će mi blagoslov biti opa zlopati, ali neće vidit ćemo. Dakle, zadnje utakmice. Još jednom, evo, lijepo je da podupiremo nogomet, jer evo, to je svima nama, meni je, vjerujem svima nama ovdje, muškarcima, najvažnija sporedna stvar na svijetu i dobro je uvijek ulagati u takve stvari i u momke koji se ove godine posebno mladi, ima jako mladi momčar, koja je ostvarila sigurno i do sada, bez obzira na krajnji glas, ima veliki uspjeh. I uistinu je zadovoljstvo vas vidjeti večeras u ovolikom broju, da smo se okupili, očito da nam to treba, da nam treba nogomet, da nam treba druženje, zajedništvo, da bi funkcionirali u svakom pogledu. Nije to samo nogomet, nogomet je ta najvažnija sporedna stvar, ali da bi ta sporedna stvar funkcionirala, naravno treba da funkcionira i sve ostalo. I u prvom redu, a vi ovdje, dragi sponzori, gospodarstvenici, koji potpomažete naš nogomet već godinama i bez te potpore ne bi Široki, nogometni klub Široki Brijeg bio to što jest, ali evo, ja ovom prilikom i čestitam našim nogometašima i na rezultatu postignutom u ovoj godini, nadamo se da ćemo postići i još jedan korak napraviti do u nedjelju i dostići ući u tu evropsku natjecanje, te natjecanje u stvari. Ja ovom prilikom čestitam i ostalim našim sportskim klubovima koji su postigli rezultate i u Širokom Brijegu i pojedinačnim sportovima, karatistima, odbojkašima, odbojkašima, mali nogomet i tako dalje. I svakako ovom prilikom čestitam i nogometnom klubu Posušje ulasku u viši rang i želim mi svakako uspjeha u natjecanju. Čestitam i rukometnom klubu Ljubuški koji je prvak Bosne i Hercegovine rukometa, to sve govori o nama da što se tiče sporta imamo dara i želje i volje o tom natjecanju i ljudi koji vole sport. A znamo da sport je svakako važan i za zdravlje i kod ovaj naše klubove mi omogućujemo našoj djeci da se bave sportom u najranijim godinama i naravno oni koji imaju više talenta da kasnije i potvrde kroz naše nogometne klubove. Mi u Širokom Brijegu, što se tiče našeg sporta, stvorili smo dosta dobre preduvjete da se ti mladi imaju prilike pokazati talente, a naravno to smo kasnije pokazali kroz ove rezultate koje su se iz godine godinu u potvrđuju. Nije lako. Nije lako gurati sve to, to su velike priče, veliki broj ljudi koji je uključeno tu kao i natjecatelji i uprave i ostalo sve i zato nam trebate naravno vi sponzori i da podupirete i dalje naše sportaše. Bolje trebamo imati jednu širinu što se tiče sponzora, naravno ko može bolje više i očekuje se da podbude više. Tako da nam je bitno za sport da vas bude što više uključeno u potporu našim sportašima. Ja se nadam da ćete i dalje ustrajati kao što ste i do sad radili. Imamo mi problema u što se tiče i nogometa i sporta i
Ja osobno mislim da ti zakoni o sportu na najvišim razinama nisu možda prilagođeni onako kako bi najviše govaralo sportu i sportaši. Ali evo, tu smo svi zajedno da radimo i djelujemo i da stvari guramo naprijed i da se potvrđujemo i dokazujemo i dalje i da naši nogometaši i naš široki vijek i dalje igra važnu ulogu u svakoj sezoni i ja sam uvjeren da će to i dalje nastaviti. Evo, ja vam želim večeras ovdje i cilj je bilo da se malo družimo, da se okupimo i porazgovaramo i da nastavimo dalje funkcionirati i gurati naš nogometni klub Široki vijek i sve ostalo što kaže. Živjeli i hvala na pozornosti.